zahvalni što ste mi danas uljepšali dan svim čestitkama i lijepim željama. Ja vama zbog toga želim uljepšati ovaj dan, pa ću vam pokazati jednu super, super jednostavnu vježbu koju ja koristim da bi održao svoju kondiciju, ljepotu i zdravlje, kao što se vidi, 30-ta u nogama. Evo ovako, vježba se zove duboko disanje i temelje zdravlja. Ja ću vas kratko naučiti kako se izvodi i eto, isprobajte i pišite mi rezultate u inbox. Za početak najvažnije je da imate svjež zrak u prostoru, znači otvorite prozore, smjestite se udobno. Ko ima problema sa koljenima i kukovima, ne morate ovako sjediti poput mene, već normalno leženo kao da ste na kavi, leđa su ravno. I evo, ovako to kreće. Stavite jednu ruku dolje na trbuh, drugu na prsa i sve što trebate pratiti je kretanje abdomena prilikom udaha prema van. Kada napunite trbuh, širite grudni koš i lagano, lagano izdišete, prazneći grudni koš i trbuh lagano potiskujete prema omota. To vam ovako izgleda. Naravno, vidjeli ste da sve radi na nos, znači to je važno u ovoj vrsti dubokog disanja, kako mi podučavamo u sklopu Divine Health programa. Kada uvježbate ovaj dio osnovni, kako se gibaju trbuh i pluća, naprednija vježba je da spojite palac i kaži prst. Ovaj položaj će vam pomoći kod migrena, glavobolja, koji ako ste ljuti, želite se smiriti, ako želite sniziti krvni pritisak, ruke se stave u ovaj položaj, stavite na koljena i na isti način opustite tijelo, leđa, glava i vrat su ravno i krenite disati. Nježno, duboko, nećemo na nos. I nakon 3, 5 ili 7 minuta opustite se i malo ostanete ovaj u sebi. Nadam se da sam vas ovom vježbom inspirirao, da će vam dan biti lipši. Inspirirajte vi druge. Kad se osjećate usamljeni, tužni, bez energije, evo prilike da promijenite to stanje. I evo, sad smo spremni za party. Idemo dalje. Vidimo se.